Da, mogli bi ovako da nastavimo da gledamo ovaj snimak i znaš šta, ja ne znam kako se osjeća čovjek kome aplaudira više desetina, kaže 70.000 ljudi i šta to znači za jednog mladog čoveka da u stvari dođe u situaciju da shvate koliko ga ljudi vole i kakav je uspeh napravio, a da pred njim tek idu stvari koje bi nekako mogle da obeleže njegovu karijeru. Dobar dan, dobrodošao, svaka ti čast. Ja mislim da uz ovaj snimak sada svi koji su gledali, oni su isto dobili potrebu da ti aplaudiraju i da ti požele sreću. Izgleda da imamo stari tehničke probleme. U sve to zamolit ćemo samo kolege iz režije da pokušaju da poprave vezu. Nemanja, jel se čujemo? Ajde sada da probamo. Ali nas čuješ, Nemanja? Ja vas čujem odlično. Ej, sad i mi tebe čujemo. Dobar dan, dobrodošao, jesi dobro, kako si? Super. Nemanja? Ja sam odlično, dobar dan, hvala vam na pozivu. Pobogu, poziv stoji onoliko i mi smo počestvovani što si naš gost. Evo, gledali smo ponovo ovaj snimak, 5 godina kasnije, rekao si da odlaziš pred domaćom publikom, ovakve ovacije, to mnogo govori o tebi. Kako se ti sad osjećaš kad pogledaš ovo? Pa sigurno da je sjajan osjećaj, oprostiti se, kažem, tim aplauzima, 75.000 ljudi sada, kao što odlazim, ali sve što ima i kraj, tako da moja odluka da sam da ostavim neki trag u tom klubu, i puno zadužio Nemanja Vidić, dao sam svoj maksimum, gledao sam da osvetlam obraz svakog našeg čoveka u Srbiji i nadam se da će neko sa naših prostora nastaviti tradiciju. Da, eto, ja mislim da ti aplauzi, bez obzira na sva sportska umeća, ne mogu da idu ako neko nije ovakav suštinski. Sad si nekako rekao ono što ide u skladu sa dobrim i časnim ljudima, tako da je to ono što je najbitnije. I moram da ti kažem, kažeš sve što ima početak ima i svoj kraj. To je lakše reći ako se taj kraj nekako vidi kao veza sa nečim što vodi možda u još svetliju budućnost. Lepa je Italija za život, jel da? Vidimo gde Aleksandra hoće da ide. Pa ne, sigurno da, kao što sam rekao, ne odluku da je ovo moja posljednja sezona Unitedu. Pozicije su otvorene, vidjet ćemo šta je pripremio za budućnosti, što se nikome obećao. Gledam da završimo ovu sezonu na što bolji način. Imamo još tu jednu utakmicu 22. maja i posle toga ću doneti konačnu odluku gde nastavljam karijeru. Znači 22.5. je taj datum. Ajde da te pitamo onda šta misliš o Vlahoviću? Evo sad je on zvezda u Juventusu i mlad je momak. Kako ti se sad čini? Ne kao mogući saigrač, nego kako ti se čini sad ta postava Juventusa i Vlahović tamo? Što se tiče igračkih kvaliteta, mislim da posjeduje sve što je potrebno za vrhunski nivo fudbala. Vidim u njemu tu želju, tu glad koja je neophodna za vrhunski fudbal. Što se tiče njega kao čoveka, ne mogu ništa da prokomentarišem jer nisam imao priliku da ga upoznam. Ali fudbalska strana je na jednom zavidnom nivou i mislim da će biti veoma bitna srpskog fudbala u narednih 10 godina. E, ali ajde sad da prokomentarišeš drugog momka sa kog smo imali priliku sada da vidimo, da imate kontakt, on te i vratio, on je najveća verovatno zvezda u svetu fudbala. Ronaldo te vratio da taj aplauz bude veći. Nekako kontraverze su kada je on u pitanju, čak i ovde kada se igrala ta utakmica sa Portugalom. Kakav je momak u pitanju? To što je uradio je beskrajno simpatično svima nama kada te vratio i da još malo traju te ovacije. Pa ja sam teo što pre da izađem s terena, ja ne volim da se oko meni tu nešto puno dešava, ali eto, on je rekao, stani, dođi vamo, polako. Olaga sa izlaskom. Izuzetna mi je čast što delim slačionicu sa njim svakog dana. Najbolji igrač, verovatno, svih vremena u futbalu. Postigao je preko 810 golova, čini mi se da nije uradio. 20 godina za mene znam da je moguće, ali nemoguće da neko 20 na vrhu postiže po 50 postoni. Za mene je definitivno najbolji svih vremena. Ranije sam i ja slušao priče da je onakav, ali to sve kada ga poznate i kada je za njih svak sjajan bravac, daje primjer postavljenih mladi koji su trenutno slačili njega. Opet nam je loša veza, jako nam je važno i da razgovaramo sa tobom, posebno što i ne voliš da pričaš toliko često i što su zaista negde i retki trenuci kada govoriš za medija, da nisu isključivo usko sportski orijentisani, tako da ću zamoliti kolege da poprave to. I samo ću reći još jednu stvar, ti si rekao Nemanja Vidić pre tebe, a mi smo negde čuli da kažu da je Englezi zbog Vidića i Matića i Đokovića misle da u Srbiji postoje samo dva muška imena, Nemanja i Novak. Je li to tačno? Pa dobro, kao što sam već spomenuo, ne ostavio zaista dubog trag ovde u klubu i kada se njegovo ime i prezime kažem da svi ustanu i stoje mirno. A što se tiče Novaka, mislim da posle toliko Wimbledona da nije što imaju tako mišljenje o nama. Naravno, Novaka svi također poštuju, iako možda im ne prija uvek kada jedan dečko dođe iz tako male Srbije i osvoji sve što se može osvojiti, ali naravno, to je manji deo, 90%, da kažem, naroda ovdje u Engleskoj voli Novaka, a što se tiče Vidića, ne treba trošiti. Znaš šta se čini? Čini se da bez obzira na sve sportske uspehe, ja mislim tako, mislim da i ovi tvoji aplauzi su i zbog sporta, ali i zbog ljudskosti. Ono što sam negde pročitao i tako smo i najavili i baš me to i interesuje. On ovako priča i zato što je dobar čovek, pre svega, i zato što je i human i empatičan i tako dalje. Ovde negde čini mi se da se naslanja na jednu priču o tebi. Je li istinita priča da plaćaš za ostale račune po prodavnicima, ljudima u svom kraju i nekako tako želiš da im daš do znanja da si nekako da ih voliš, da si zahvalan i da si ponosan na svoj kraj? Pa nije to baš tako, nije to baš da sam išao u prodavnicu i da sam plaćao. Ali imamo pouzdane izvore. Ali istina je da sam puno pomogao svom selu i da pomažem i dalje i da ću joj pomagati koliko je to moje mogućnosti. Ljudi to cene tamo i mislim da kada sam bio mali, meni je bio san da pomognem svojom selu, svojoj crkvi, svom fudbalskom klubu i sada kada mi je Bog dao tu mogućnost, želim nekako tim ljudima tamo da vratim to, jer živeti u malom mestu kao što je moje selo Vrelo, nekako smo svi jedna familija, svi se poznajemo i ljudi to znaju da cene. E sad, ja moram da kažem nešto gledaocima i Bošku, ne samo što ima ženu Aleksandru, nego to je sve... Mi smo i Šapca, tako da to treba da razumete. Lokal patriotizam i poreklo. Moram ti kaži, Nemanja, sve vreme mi pokušavamo da razgovaramo o tebi. Ti sve vreme ističeš neke druge ljude u prvi plan i zapravo je to tvoja... O igračkoj veličini nećemo da pričamo sad nas dvoje i ozbiljna je ta karijera i težina koju nosiš, ali to što si sada rekao i taj tvoj život koji vodiš, porodični, stabilan, miran, posvećen, to je nekako, čini se i veće od ove karijere koju imaš, a koja je impresivna. Moram da te pitam još jednu stvar u vezi sa tvojom karijerom. Bio si deo Čelzija i u ovom trenutku situacija je takva kakva jeste. Nećemo da se bavimo politikom. To je vrlo nezgodno i evo sad smo pričali o tome i zacrnili prvi deo emisije. Rekao si da je Murinjo najveći trener po tvom mišljenju. Jer i dalje to mišljenje važi i zašto je to tako? Pa ja sam, da, rekao sam i mislim da to nije tajna. Danas su informacije vrlo, da kažem, lako dostupne i ukucate na Google samo njegovo ime i prezime i vidite koliko je trofeja osvojio. Osvojio je sve što se moglo osvojiti u svetu fudbala. Fali mu još samo da osvoji sa nekom reprezentacijom evropsko ili svjetsko prvenstvo i mislim da će se i to desiti jednog dana ukoliko se odluči za taj posao. Bila mi izuzetna čast i zadovoljstvo da radim s njim u dva navrata, u Čelsiju i u Manchester Unitedu. Jedan sjajan čovjek, moram da istaknem da pre svega poštuje veoma nas kao narod, voli Srbiju, uvijek je imao dobre odnose, ne samo sa našim ljudima, nego i sa ljudima generalno sa Balkana, voli taj naš mentalitet i vrlo nas dobro razume. Gotovo Nemanja sad, kad krenemo Murinjo Srbine, znamo za koga navija Srbija. Ali ajde sad već kad praviš tako dobre preseke, daj nam neku prognozu za Srbiju sad na ovom šampionatu koji ide. Šta se promenilo, je li se promenilo, kakve su nam šanse, eto, toliko dobrih igrača o kojima se priča, uspešnih na tom futbolskom planu, kakve su nam šanse u ovoj grupi u kojoj jesmo? Dajte Brazil da se igramo. Da, pa mislim da slična je grupa kao i što smo imali 2018. u Rusiji, samo umjesto Kostarike tu je Kamerun. Pre svega hoću da kažem da je izuzetno veliki uspjeh otići na svjetsko prvenstvo sa prve pozicije u grupi kao što smo to uradili i pred Rusiju. E sada, izuzetno teška grupa, mislim da treba da odemo tamo rasterećeno, da igrači uživaju. Naravno, imat ćemo te sjajne utakmice. Po nekom mojom mišljenju mislim da bi nam 4 boda bila dovoljna za prolaz dalje, ali to će biti izuzetno teško ostvariti jer zaista igramo protiv izuzetnih reprezentacija. U futbolu je sve moguće. Mislim da ne treba da stavljamo preveliki pritisak na naše igrače. Oni će sigurno otići tamo, dati sve od sebe za našu zemlju. Pokušat će da nas obraduju. Mi smo tu da navijamo za njih, da ih podržimo. Ja ih želim puno sreće selektoru Stojkoviću, njegovim saradnicima, naravno igračima. Biću možda i najveći navijač Srbije. U to ne sumnjamo. Moram samo da te pitam, ne vidim dobro, sad si se oprostio sa brojem 31, iza tebe je slika i uramljanje dresa. Odakle? Pošto smo kući smo našli u Londonu, a uvijem dres Čelzija. Kakva je situacija u Londonu? Je li mogu to da te pitam? Što se tiče generalno... Da, je li ima straha? Kako se da... Pa narod, generalno običan narod malo istrahuje šta će se desiti. Običan narod samo hoće da živi normalan život. Sigurno da ih zanima, raspituju se. Oni isto kao i verovatno i sa druge strane imaju informacije preko njihovih medija. Retko kad imaju dostupne informacije sa one druge strane, da kažem, ruske, tako da onako su podeljeni i mislim da nisu dobro upućeni šta se zaista dešava. Nemanja, tokom ovog kratkog razgovora sa tobom, na kom smo ti zahvalni, smo zapravo stekli uvid koliko si veliki čovek i to je ono što je najlepše. Vidim da ti je nezgodno da govoriš o sebi, o svojim uspesima, postoje stvari koje profesionalno razumemo, ali da zaključimo razgovor, a ne možemo da te ne pitamo, otišla nam je kontrakta u Torinu. Znate, što vas prekidam, ne volim da pričam o sebi, smatram da to treba i ljudi da pričaju koji su igrali futbal pre 30-50 godina kada nismo imali dostupne informacije, pa onda oni moraju da pripričavaju. U današnjem svetu je vrlo lako ukucati Nemanja Matić i tamo sve izađe gde sam igrao, koliko sam igrao i nema potrebe da ja trošim reči. Ovo što smo čuli je važnije. i lepše. Konstrakta otišla u Torino, pa mislim... Želimo ti puno uspeha i da ti kažem, ovo što si malo pre rekao za svoje selo, znaš, ima taj jedan mit, ne mit, to je stvarna stvar bila, kada je George Clooney zaradio neke pare, on je onda kupio neke torbe i okupio najbliže svoje prijatelje, doveo ih na večeru i onako sa njima podelio nešto. Tako i ti sad taj svoj uspeh nekako pokušavaš, tako mi se čini i to mi se jako sviđa i bez obzira što ti ne voliš da se hvališ, mi moramo da te pohvalimo. Taj razgovor i ono što smo čuli nam se čini da to prosto s ljudske strane treba napraviti. Hvala puno. Ja uvek kažem, kada je šaka puna mora malo i da se pusti, da ode da bi ponovo ne zahvatili. Tako da mišljenja sam da Da li se čujemo? Čujemo se sada, izvoli. Mišljenja sam da Bog u mestu podari neke ljude koji su možda malo više uspešniji od drugih i da ti ljudi treba da daju primjer ostalima. Tako da ja se vodim to parolom. Zagrli svoju divnu porodicu, zahvali se Aleksandri, hvala ti na ovom razgovoru, bila je ekskluziva, ali privilegija razgovarati sa tobom. Hvala puno vama na pozivu, bila mi je izuzetna čast i puno pozdrava za vas i vašu gledalicu. Sve najbolje, Nemanja.